naš prvi Božić u Švedskoj. U ovom dalekom gradu na sjeveru o Božiću ljudi u snijegu pale svijeće, da one budu treptavo sjajno cvijeće njihovog kratkog dana. Pred kućama, pod borovima u snijegu, kasno se noću gasi svijeća voštana i živi plamen njen kao sreća ljudska nestalna, gdje život u bljesku zastaje na tren. U gradu dalekom na sjeveru nema sunca, more je zamrzlo i ne šumi, bura ne puše, samo goruće svijeće u snijegu kazuju strancu priču neznanu o toplini sjevernjačke duše.